sve najboljše za tvoj rođendan dan, Damir. Želim ti zdravlja i sreće, a prije svega veselja, zadovoljstva i uspjeha sa tvojom Rijekom. Sretan rođendan, predsjedniče. Želim vam sve najbolje, najviše zdravlja, to je najvažnije. Puno sreće i uspjeha kako na poslovnom, tako i na sportskom planu. Evo i mlade generacije vam žele čestitati. Sretan rođendan. Pozdrav. Prezidente, veliki pozdrav i najiskrenije čestitke povodom vaše obljetnice. 10 godina je prošlo, ostvarili ste strašne stvari za svoj klub, za svoj grad i želimo vam da tako nastavite i dalje. Naravno, sve najbolje od mojeg stožera i od mene povodom vašeg rođendana. Ugodan provod, veliki pozdrav svima i vidimo se. Bog! Prezidente, želim vam čestitati na 10 godina uspješnog vođenja kluba. Na uspješnim rezultatima od tih proteklih 10 godina. Želim vam čestitati na svemu što ste učinili sa klubom. Zato što ste učinili jako puno, to je jako teško, ali ste vi svojom energijom i svojom željom poticali druge da daju maksimum, izvlačili i svi maksimum i napravili ste nevjerovatne rezultate. Osvojili ste nevjerovatne trofeje, igrali Europu i to sve samo u 10 godina. Nadam se da ćete u godinama koje su pred vama učiniti jednako tako, ako ne i više. Želim vam isto tako i sretan rođendan, želim vam sve najbolje, puno zdravlja, sreće. Jako vas puno pozdravljam i voli vas vaš Tomi. Prezidente, sve najbolje za rođendan, svako dobro. Šta se tiče 10 godina, skidam kapu za sve za nazad, baš mi bilo drago da smo u neko vrijeme surađivali. Puno toga ste nas naučili, dali ste nam energiju, tako da sam siguran da i za dalje da će biti sve kako treba, pa ću upotrijebiti vaše riječi. Prezidente, samo jako. Dragi predsjedniče, sretan vam rođendan, puno zdravlja, uspjeha i sreće. Također čestitam vam na 10 godina na čelu nogometnog kluba Rijeka, na svim uspjesima koje ste napravili i sve što ste napravili za klub i želim vam da još puno godina budete na čelu i da budete još uspješniji nego što jeste. Pozdrav! Dragi predsjedniče, sretan vam rođendan, od srca vam želim sve najbolje. Hvala na svemu što ste učinili za naš klub i za naš grad u proteklih 10 godina i na svemu onome što ćete činiti u budućnosti. Forza Fiume! Prezidente moj, sve najbolje za rođendan, uz najljepše želje, uz puno ljubavi, zdravlja, sreće i naravno uz duplu krunu kao najljepši rođendanski poklon za ovaj rođendan. Što se tiče 10 godina u klubu, moram reći da je to bilo 10 najljepših godina u povijesti nogometa u našem gradu. Želim vam još 10 ljepših godina, ali prvih 10 vam neću čestitati, moram samo čestitati Snježani što nas je svih skupa trpila tih 10 godina. Veliki pozdrav i veliki puse i vama i cijeloj familiji sa Cipra od Ane, Tome i mene. Damire, sretan rođendan i čestitam na fenomenalnih 10 godina u Rijeci. Drago mi je da sam i ja bio dio te priče, projekta i trofeja. Nadam se i vjerujem da će biti tako idućih 10 godina. Želim vam svima skupa još puno zdravlja, sreće i uspjeha. Pozdrav od Andreja. Bog! Uzet ću ovih 2-3 minute da vam čestitam rođendan, 10. obljetnicu što ste u klubu i da vam poželim sve najbolje, da samo ovako nastavite jer radite odličan posao. Svih ovih godina i koliko trofeja smo osvojili svi zajedno, tako da jednostavno svaka na čast na tome, nastavite jako hrabro. Evo, ja ću se svom ženom nastaviti uživati u ovom prekrasnom pogledu, kažem što ste mi jednim dijelom niste omogućili. Tako da svako dobro i pozdrav. Pozdrav dragi prezidente, želim vam sretan i blagoslovljen rođendan, neka vas i dragi Bog i dalje čuva. Isto tako hvala vam za sve što ste napravili u posljednjih 10 godina za klub Rijeku i naš grad Rijeku. Isto tako želim vam u budućnosti puno uspjeha. Evo, pozdrav od moje obitelji i nadam se da će biti još ovakvih dresova, ovakva kolekcija sa znakom od Lige prvaka. Hvala vam puno i veliki pozdrav vašoj obitelji.